Dobro jutro, draga crkvo, i dobro jutro, dragi slušatelji, gdje god da se nalazite. Lijep pozdrav svim slušateljima Jutarnje misli. Već nekoliko tjedana promatramo razne aspekte Isusovog života, te mnoge susrete koje imao s ljudima, pitanja koja su mu ljudi postavljali i Božji karakter. Ovaj tjedan ćemo se fokusirati na susrete sa Isusom. Pogledat ćemo što sadrži jedan susret sa Isusom, kakav je Božji karakter, što nam Bog govori, kakvi smo mi kao ljudi, te što trebamo učiniti da naši susreti sa ljudima oko nas budu što slični onim susretima kakve je Isus imao sa svojim suvremenicima. Ovaj ponedjeljak krenut ćemo sa susretom Isusa i Lazara. Lazara kojeg je Isus uskrsnuo od mrtvih. Ovaj događaj je zapisan u Ivanovom evanđelju 11. poglavlju. Da ne čitamo sve, pogledat ćemo samo nekoliko ključnih redaka. U retku 35. 11. poglavlja vidimo da je Isus proplakao. U retku 39. vidimo kako Isus reče, te u zadnjem retku ovog poglavlja vidimo da Isus naređuje. Krenimo redom. Vidimo kako Isus ovdje susreće Martu i Mariju, te ožalošćeno mnoštvo. Marta i Marija za Isusa imaju mnogo pitanja koja se bave time gdje je bio, zašto nije došao, te kako to da nije spriječio da Lazar umre. Isus nije rekao: sačekajte žene pa vidite samo malo, evo za 10 minuta će sve biti u redu, uskrsnut ćemo ga, sve će to biti dobro. Nije rekao: joj kako ste nerazumne. Nije mnoštvo rekao: šta se derete, šta plačete, dajte, smirite se malo, evo ga, došao sam ja, sad ćete vidjeti slavu Božju, sada ćete vidjeti kako Bog radi. Ne, Isus suosjeća. Isus živi u tom trenutku. Isus ne ide nekoliko koraka naprijed, ne, on suosjeća sa ljudima. Isus proplaka. Vidimo da Isus ima službu suza, koja je jako važna kada se živi i služi ljudima. Također vidimo da Isus ima i službu istine. Isus poučava, Isus reče, Isus govori, Isus donosi život. Isus sa svojom riječi kaže: Lazare, izađi, i smrt više nema vlast. Služba istine, služba snage Bože, sile Bože koja se očituje kroz riječ Božju koja dolazi iz Kristovih usta, ta služba podiže čovjeka iz mrtvih. Također, Isus i naređuje. Isus svojom riječi govori ljudima što da čine kako bi život, novi život koji je Lazar dobio, bio što lakši. Kaže im da ga razvežu, puste da idu, da skinu povesce, da skinu zavoje, da mu pomognu, da njegov novi život, život koji je došao po riječi Božoj, bude što bolji, što dostojanstveniji, što sličniji načinu življenja kako je Bog zamislio za čovjeka. Dakle, pogledajmo tri aspekta susreta koje vidimo u ovome tekstu. Prvo je služba suza. Važno je da dok susrećemo ljude oko nas, prepoznajemo vrijeme, osjećaje, situacije u kojima se oni nalaze. Važno je da ne žurimo previše naprijed, nego da živimo s njima, da suosjećamo sa situacijom, da proplaćemo, poput Isusa. Služba suosjećanja, razumijevanja, poput onoga kada je apostol Pavao rekao da je sa Židovima Židov, sa Grcima Grk, sa žalosnima da plače, sa radosnima da se veseli. Služba suza je važan element svakog susreta. Bez službe suza teško je imati učinkovitu službu istine. Ali ona je važna, važno je reći istinu, važno je donijeti riječ Božju, važno je donijeti utjehu, donijeti ohrabrenje, donijeti život, donijeti obnovu u razorene živote, donijeti Krista tamo gdje vlada smrt. A to samo može služba istine, služba svete Božje riječi, služba svjetla i soli, služba koja dolazi kada živimo sa Kristom i kada smo slični njemu, što uključuje službu suza, službu suosjećanja. Treći aspekt susreta je služba obnove. Isus naređuje ljudima oko njega,
Lazarovim sestrama, mnogim bližnjima, da razvežu i puste da idu. Isus nije rekao je sada ću ga ja razvezati, ne, rekao je vi to učinite. Pomozite ovome čovjeku u procesu obnove. Vidimo da Božja riječ, isključivo Božja riječ i ništa drugo donosi život. Donosi novi život tamo gdje vlada smrt, da ona podiže čovjeka iz mrtvih. To ne može čovjek, to ne može Marija, to ne može Marta, to ne možeš ti, to ne mogu ja. To samo može Krist. No ono što mi možemo i što nam Isus naredio, da služimo u službi obnove. Da razvezujemo, da pomažemo ljudima oko nas, ljudima kojima je Krist dao novi život, da žive onako kako je Bog naumio za nas da živimo. I u narednim danima pogledat ćemo još nekoliko susreta sa Isusom, aspekte susreta, te kako taj novi život, život koji dolazi po riječi Božoj, koji samo isključivo Krist može proizvesti, utječe na život ljudi u Kristovom vremenu, te kako treba utjecati na naše bližnje, na ljude s kojima se mi susrećemo. Slušali ste emisiju Jutarnja misao, audio pobožnost koju vam je donijela Crkva Radosne vijesti iz Osijeka. Ako vam je bilo korisno, pozivamo vas da nas posjetite osobno ili na našim online mrežama i želimo vam Božji izobilan blagoslov.